jedna sestra koja se dugo liječila. Ja sam joj predložio jednu terapiju, a to je da se po onoj riječi Ibn Kajima, rahmetullah alejhi, da riječ estagfirullah otvara sva vrata na ovom svijetu, a i otvara vrata dženneta. Ja sam joj rekao da proba 1000, 2, 3 riječima estagfirullah sa nijetom približavanja Allahu, da do nekih sihira dopri. Svaki sihir, brate i sestro, ima svoj limit. Neki se poništi i uništi sa fatihom, a neki sa 500 rukija ne može. Sestra kad je učila heftu dana 1000 puta estagfirullah, tako neke naznake. Kad je svaki dan počela učit sa 2000 puta estagfirullah, kaže efendija, vidla sam svoj sihir na drvetu u Africi u prašumi. Tek tad sam vidjela da, kako se je taj sihir jel, rastočio, kako se poništio. Pa je rekla da vidjela sam na dnu mora svoj sihir. Nismo ga ni ja, ni 5. ni 10. rukijom mogli poništiti sve dok ona nije sa toliko istikvara približila se Allahu, očistila svoje srce i cilj svakog učenja rukije i svakog liječenja na ovom svijetu od ove ili od one bolesti, bilo od sihira, bilo od tumora, bilo od čega, jeste da te to očisti i da te približi Allahu.